Nismo svjesni, poštovani slušatelji, kako nas ovo doba, tako mnoge nevolja i zla, kako mnogi uvlače u zlo, a da ne znamo odakle to. Pitamo se kako je moguće to. Da nam žele napraviti da, smo, da nismo ni muško ni žensko da toliko se optužuje crkvu i svećenike zbog pedofilije, a istovremeno u Americi i drugde, dakle, postoji psihijatri, psihologi i drugi ljudi koji smatraju da upravo djeca žele imati odnose, je to najmanja djeca. Dakle, upravo pedofiliju zagovaraju. Traže da se ona događa. Kako to zapravo da žele mijenjati prirodne zakone, mijenjati zakone u čovjeku, mijenjati brak, da ne bude brak, mijenjati obitelj? Odvojiti djecu od roditelja. Da roditelji samo rađaju i da djete više nema ni oca ni majke, nego ima državu koja odgaja djete. Pa djete nije životinja, prijatelji, dragi. Djete živi u srcu oca i majke. Djete može preživjeti samo u naručaju majke i u ljubavi i sigurnosti oca. Da li smo i kad razmišljali tko to stvara takvo ozračje zapravo u svijetu, koje je protivno zapravo, protivno onome što je Bog stvorio, protivno prirodnim zdravim zakonima, protivno znanosti, protivno normalnom ljudskom krasnom životu. Kako ne razumijemo? Znamo da postoji zli duhovi, znamo da postoji Sotona. Tko je Sotona? Sotona je onaj koji se protivi Bogu. Postoje se toga poklonici Sotone, Imate crkvu sotonsku u Americi. Imate sekte soktonske u Americi i drugdje. Šta oni zapravo kažu? Da je ovaj svijet krivo stvoren. Bog je stvorio loš svijet. I zato njihova je zadaća uništiti ovaj svijet, pa će se tora napraviti neki drugi bolji. Osim toga, ako dobro gledamo, imate toliko tih milijardera koji su upravo sotonisti. Pojavili su nam se neki i jasno se odmah uh, sasvim mirno označili da su oni upravo iz Sotonska sekta i Sotonska crkva pod Bill Gatesa i raznih drugih. Oni imaju mase i mase novca i time plaćaju i političare Europe i svi drugi krajeva samo da prihvate i u zakone ono što je zapravo tako protivno čovjeku, zakonito se zdravlju, miru, sreći. Treba uništiti ovaj svijet. Kad sad pitam pa tko su ti ljudi koji smatraju da danas treba što prije uništiti cijelo čovečanstvo, 7 milijardi i nešto ljudi, svesti samo možda na 800 milijuna. Zašto? Oni kažu zato što je strahovito uništena i zatrovana zemlja. I ne može se drugačije, kaže ona, ne može se drugačije razriješiti, ne može se drugačije zemlja osloboditi otrova, nego jedino da maknemo ljude sanje, pa nek se zemlja 100-200 godina, kaže, odmara. O, kako smo naivni zemlja nije zatrovana zato što postoje na njoj ljudi, one ne prije sto godina zemlja nije bila zatrovana zemlja je zatrovana našim zločestim i krivim znanstvenim postignućima te mi želimo dakle na račun zemlja i prirodnih zakona sebi donijeti malo užitka i zadovoljstva i ono ti zemlju prema tome neće se zemlja nikada nikada odmoriti niti ozdraviti time što uništimo ljude nego ćemo samo sebe uništiti da nikad nećemo doći u nebo nego ćemo zemlju jedino, jedino tako očistiti i ozdraviti da ljude mijenjamo promijeni men, menta, mentalitet ljudi promijeni moral ljudi promijeni njihovu njihovo vladanje prema prirodi i prema, prema sebi, pa ćeš vidjeti kako je od puta sve postaje ekološko i zdravo. Pa već danas, kod nas u Hrvatskoj imate toliko ekoloških raznih i, i poduzeća i tvrtki i raznih zemljišta gdje ljudi slobodno obrađuju zemlju upravo koliko još moguće dakle ekološko, to znači zdravo, prirodno. Čovjek je u pitanju, treba dakle čovjeka mijenjati. Ali vidite šta, ako razumijete zapravo odakle dolaze te tako užasne zapravo ovaj, užasni uzas, zahtjevi da mijenjamo i školu i djecu i, i prirodu dakle čovjeka, i njegovu spolnost i njegovo razmišljanje, njegov moral onda to znamo odakle dolaze od neprijatelja Božega i neprijatelja čovjeka onaj koji želi unštiti cijelo čovečanstvo i zemlju i sve Ako se pitamo zašto je Hrvatska tako, tako postala siromašna, tako nam se čini. Ako se pitamo zašto bi tako stalno govorio protiv svoje Hrvatske, ako se pitamo kako to da je toliko ljudi otpušteno s posla, da je toliko uništeno krasnih tvornica, tvrtke poduzeća, da je naša vlast nije htjela uzeti novac iz Europe i fondova Europe? Ako se pitamo zašto, zašto naše ljudi moraju? Zamislite ako sto tišća ljudi samo iz Slavonije otišlo u Njemačku. Zašto? I kome je to stalo? I zašto je stalo da budemo siromašni, da nam bude teško, da nemamo posla, da mrmljamo? Samo onima koji su neprijatelji Hrvatske. Njima je stalo da ne prestano govorimo o, nije nam ovo dobro, ne. A šta ćemo da govoriti? O, kako nam u Jugoslaviji bilo dobro kako smo smiješni kako nam je bilo dobro imali neke male plačice nešto malo fičeka drug Tito je uzeo velike ovaj, velike zajmove iz Amerike i točno do njegove smrti smo mogli to uživati ali kad je on umro 1980. šta je onda bilo užasno je pala i privreda i, i poljoprivreda pali su tvornice, pali ljudi palo pali, pali, pao novac, užasno mi nismo mogli voziti auto svaki dan, nego svaki drugi. Nisu imali ni kruha, ni, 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 kaver, ni obični, dakle, oni svakdašnjih potreba, ni vode, ni ništa. To je bila Jugoslavija. Ali oni koji su neprijatelji Hrvatske, stalno hoću samo da, da, mi kažemo, ne, nije nam ovdje dobro. A ja se pitan, šta ti stvarno nije dobro? Nemaš kruha svaki dan. Ako dakle, nemaš kod kuće, ima toliko karitasa, toliko ima javnih kuhinja. I te kako imaš? A mi koji smo bili u Jugoslaviji od 1945. mi znamo da tjednima nismo imali, ama doslovno ništa jesti. Nije bilo ni karitasa, niti kuhinja, niti ičega. Nije šta ni obući. Nešto je došlo od UNRE iz Amerike i tako dalje. Dakle, moramo, moramo, dakle biti svjesni odakle dolazi to zlo. I tko nas to želi indoktrinirati da mi ne prestano počnemo mrziti svoj vlastiti narod. Mi više od 700 godina ili 900 nismo imali svoje države. I zato stalno smatramo moramo imati neku drugu državu. To mora biti, ne znam, Srbi da budu ovdje, Jugoslavije da budu ovdje, Italijani da budu ovdje, Austrijanci da budu ovdje, oj da budu Mađari i tako dalje. Samo ne Hrvati. I onda on neprijateljni predstavno govore, ako kaže da si Hrvat, onda si egoist, onda si nacionalist. Onda si Ustaša, kaže. Zar smo tako naivni prijatelji dragi? Zar smo toliko naivni? Ali jesmo, stvarno smo naivni Mi se tako damo indoktrinirati Od lažnih političara I od lažnih novinara Ali zašto to govorim? Ne samo zato da bih negdje ovaj, Pokazao zlo Nego da bih pokazao na dobro Pazite poštovani slušatelji U nama je božanska narav U nama je duh sveti To je vrhunska inteligencija u meni kao dakle kršćaninu je božanski dakle božanska snaga mi možemo sve to tako lako pobijediti možemo tako lako napraviti da naša zemlja bude vrhunska prva najbolja najplodnija najproduktivnija zaista možemo onog časa kad postavimo svijesti koliko smo mi sposobni toga časa im postavimo vrhunski ljudi i tog časa se više ne moramo bojati ni terorista, ni nikoga. Zašto se ne znamo sjetiti da su Turci 400. godina provaljivali u Hrvatsku, 300 godina bili u Slavoniji, a su otišli natrag. Mi smo oslobodili svoju zemlju. Samo zato što su bili vjernici. Naš sabor je rekao, mi ne dopuštamo da dođe protestantizam k nama. Moramo ostati jedan narod, svi rimokatolici, kako bi su se mogli svi jednodušno braniti protiv neprijatelja. Ali sjetimo se, šta nas je spasilo 1991. godine? Kad su naši neprijatelji s istoka došli i htjeli da nam oduzmu našu zemlju. Nisu imali ni puške, ni nikakvog oružja, ni vojske, ničega i nikoga a smo stavili krunicu oko vrata. Što ni slušatelji, recite mi, otkud ta snaga? Da neprijatelj naoruža, dakle, najboljim oružjem valjda, u Europi, protiv naše krunice, protiv naše vjere, protiv našeg idealizma, protiv naše ljubavi za domovinu i jedan za drugoga, nisu mogli baš ništa. Kad je čovjek s Bogom, onda može sve. I zato nemojmo bježati u inozemstvu. Tu na našoj zemlji, tu u Slavoniji, tu u Dalmaciji, tu u Lici, tu počnimo, vidjet ćete, postat ćemo najbogatiji, najsposobniji ljudi. Ali pokušajmo gledati, nastavimo gledati u sebe, pa mi smo uskrsli. U nama je božanska narav. Pa mi smo Božja djeca, Bog ne može zaboraviti svoju djecu. Pa znamo kako roditelji svoje djeci grade i kuće i sve, kako ne bi Bog nama dao? Ako nam je svoga sina dao da umre za nas i uskrsne za nas, kako nam neće sve dati s njime? Evo, zbog toga dakle treba se sjetiti da neprijatelji naši, pa bili oni jedni ili drugi, poklonici Sotone ili poklonici terorizma, poklonici neprijateljstva, agresivnosti i tako dalje, ateizma i slično, ne mogu nam ništa, čim smo mi s Bogom. Ali čim se ostavljamo na ljude, propašćemo. Čim se ostavljamo samo na ljudske sposobnosti, propašćemo. Jer Bog je korijen iz kojega svaki čovjek može crpsti svu snagu za vrhunski život. Evropa nam danas propada. Evropa više ne razumije što se s njom događa. Jer to što se s njom događa ne razumije nitko. Ne samo političari, nego i oni dobri ljudi. Jedno su progranici koje treba ljubiti i tu im pomoći. Ali drugo je imigracija zašto tolika imigracija zašto toliki useljenici u europu zašto traže samo tu radna mjesta zar milijuni ljudi trebaju doći i to, i to druge vjere druge nacije i tako dalje Ali zar nije to znak europa bez boga će sigurno propasti europa je nastala samo sa kršćanstvom sa crkom i sa bogom i cijela europa je samo kršćanska i ona ne može bez toga. I dok je takva ona će opstati. I sjetimo se dakle i mi Hrvati. Ma ne može nam nitko. Turci su došli do Budimpešte, došli su do Beča, ali nisu do Zagreba. Kod Siska smo ih već pobijedili. Oslobodili cijelu zemlju. Bog je naša naša snaga. I zato vidite, uskrs je upravo naša stalna opomena, ljudi, pa gdje vi živite? Čovječe, postani, postani svjestan svoga dostojanstva. Kršćani ne kaže, sveti papa Leon Veliki, postani svjestan svoga dostojanstva i svoje snage. Čovječe, ti neizmjerno nadilaziš samoga sebe. I ono što smo stoput ponavljali od našega Abe Šimića, čovječe, ne idi malen ispod zvijezda, o kad bismo se večeras, dragi i poštovani slušatelji, kad bismo večeras konačno postali svjesni koliko je snage u nama. I kad bi samo tu svijest u sebi ne prestano, ne prestano ovaj pothranjivali, vi biste vidjeli, za mjesec dana bi Hrvatska već postala skroz drugačija. Garantiram već za mjesec dana. Jer Bog je sve moguć. I s time smo mi onda sve mogući. S Božom inteligencijom nam se nitko suprotstaviti ne može. I tad ćemo dobiti sa svih strana i zajmo bi sve što nam treba i fondove. Jer Bog će činiti da imamo put, slobodne putove do svega što nam treba. I ta ćemo biti mudri. Jer tad nećemo dopustiti da laž iz Europe ulazi u nas, nego samo ono što je istina u Europi. Ne da zločestoća, dakle, i pokvarenost iz Europe dolazi k nama, nego ono što je dobro. Ne da nam Evropa šalje svoje otpadke u svoje trgovine k nama, nego ćemo mi jesti svoju hranu. Zar znači, je važno što je malo skuplja, ali znamo da, na, da nas ona ne samo hrani, nego i liječi. Kako je dobro biti ono što jesi. Kako je dobro biti Hrvat, ako si Hrvat. Kako je dobro biti, ako si bilo koje nacije, da budeš to do kraja, da ljubiš svoju naciju, svoj narod. Jer Bog te tu stavio, ti nosiš gene od svoga naroda i ne možeš biti nitko drugi. I gdje god si ti samo stranac, sunce ti neće tamo sjati. Tamo nećeš imati ni svoju obitelj, ni svoju djecu, ni svoje imanje. Ne. Zbog, zbog svoga novca otišao si u inozemstvo, ali znaj. Tad si izgubio i dušu, i obitelj, i sebe. I domovinu. Čiji si? Evo, kako zapravo uskrs i uskrsnuće nam otkriva tamo ta veličanstvene perspektive koje možemo imati. Mi nismo samo ljudi. Ne. Mi smo Božja djeca. U nama je božanska narav. Krštenje u nas stavilo se ono što ima Bog u sebi. Euharistija i priče stavila u nas Isusovo tijelo. Dakle, nije to samo tvoje tijelo. To je Isusov život. To je njegovo tijelo. I duh sveti u tebi stanuje. Čoveče, kako si velik.